Šibensko-kninske županije zajedno s kolegama iz općina Ervenik, Biskupija, Kistanje, Vijeće Srpske nacionalne manjine grada Skradina i Vijeća Srpske nacionalne manjine Šibensko-kninske županije već drugi put dovozimo, dostavljamo pomoć za potresom stradala područja. Uključili smo se i humanitarnu akciju Banija je naša kuća gdje su uplaćena sredstva od strane općina, a sada nastavljamo i sa građevinskim materijalom. Mislim da je ovdje najpotrebnije ovo što dolazi od građevinskog materijala koji može služiti ljudima za brzu obnovu što kuća, brzu popravku što štala za opstanak na ovom području. Ovi su novi magraci. I ovi krevet. Da, Ariel je sve, jel? Tu ne znam šta je ovo imao. Ima i nešto Dobro. Sama županija, a i sve općine i gradovi na području Šibensko-kninske županije su uplatili novčana sredstva kao pomoć i posebnom računu državnog proračuna, pomagali su direktno jedinicama lokalne samouprave na ovom području. Neke općine su preuzele inicijativu da samostalno obnove dio obiteljskih kuća na potresom pogođenom području, a dio općina je organiziralo prikupljanje građevinskog materijala. Što ste se poslali i je li bilo teško odreći se? Ipak to tamo isto su ljudi slabijeg imovinskog stanja. Pa ljudi jesu slabijeg imovinskog stanja, ali su velikog, jakog duha i velikog srca. I ljudi se osjećaju sa ljudima koji su doživjeli traumu, izgubili svoje kuće. I svakodnevno, slušajući medije, slušajući ispovijesti ljudi koji su doživjeli nesreće na potresom pogođenim područjima, organiziraju se svako na svoj način i u skladu svojim mogućnostima i šalju i pružaju pomoć ovim krajima. Cijelo vrijeme šaljete pomoć. To je dio koji je u ratnom vremenu, ajmo to tako nazvat, isto stradao. Da li ljudi zbog toga više su osjećali? Pa gledajte, kad se desi ovakav jedan nesretluk kao što se desio na Baniji, ne treba praviti razliku ko pomaže. Pomažu svi koliko mogu. Što se tiče konstatacije da mi dolazimo iz veoma siromašnog kraja i ratom devastiranog kraja, to je tačno. No, međutim, od prvog dana, kako smo saznali da šta se desilo na ovim prostorima, mi smo se organizirali zajedno kao i svi drugi u skladu sa mogućnostima u nekoliko navrata pomogli. Pomogli smo i po državnom proračunu koliko smo mogli, pomogli smo i ovoj akciji Banija je naša kuća što se tiče Srpskog narodnog vijeća. Zajedno s ostalim kolegama prikupili smo higijenski materijal, naročito za djecu i hranu za djecu, i evo sad u skladu sa potrebama dovezli smo i građevinski materijal i higijenske pakete, deterđente i krevete.